Ruševina doma za starije u blizini opće bolnice Dubrovnik bila je česta kulisa za izborna obećanja i najave realizacije pojedinih projekata. Riječ je o prilično velikom objektu, ambicioznoj građevini koja bi trebala biti dom za 275 osoba. Prije godinu dana izdana je građevinska dozvola, najavili su se skori radovi, no do danas još nema pomaka. Dubrovački gradonačelnik kaže kako su se prijavili na natječaj za financijska sredstva. Mi krećemo u taj projekt, to je sigurno, samo prvo trebamo vidjeti rezultat natječaja. Maksimalan iznos koji grad može dobiti je 46 milijuna kuna, što je trećina iznosa potrebnog za izgradnju doma. Ja vjerujem da ćemo, ukoliko dobijemo 46 milijuna kuna, u listopadu mjesecu započeti sa izgradnjom doma umirovljenika. Postavlja se pitanje hoće li se uistinu krenuti u radove bez osiguranih sredstava i znači li to da ćemo, ukoliko tih novaca ne bude, i sljedećih 30 godina na toj lokaciji gledati ruševine. Prvi čovjek grada siguran je da će financije uspješno naći. Otvara se stalno nešto novo, nacionalni program oporavka i otpornosti je sjajan, stalno se otvara neki novi natječaj i mi smo spremni za sve njih i uvijek se pronađe neki novi izvor financiranja, prvenstveno baziran naravno na evropskim fondovima. Budući dom trebao bi imati restoran, liječničku ordinaciju, prostore za fizikalnu terapiju, dvoranu za više namjena, knjižnicu i kafe bar. Kad je prije godinu dana izdana građevinska dozvola za ovaj projekt, istaknuto je kako je to uz dom u Gružu prioritet u segmentu društvene infrastrukture grada Dubrovnika. Niti je dom u Gružu otvoren, niti su radovi kod bolnice započeli, ali je to prioritet. Jesmo li novce na natječaju dobili ili ne, znaće se za par mjeseci, ali eto, radovi kreću ako tu trećinu novca potrebnog za projekt uspijemo dobiti. Podsjetimo kako je grad prezadužen, to jest nema mogućnost novih kreditnih zaduženja, pogotovo ne ovako velikih, stoga ovisi upravo o europskim novcima. Problem je u tome što natječaji nisu stalno aktivni, dakle treba ih čekati, stoga ostaje nejasno zašto se zna datum početka radova, a nema se pojma gdje ćemo ostalih skoro 80 milijuna kuna naći. Bitno je započeti radove, rekli bi neki, i tako se upisuje to u povijest. A starije osobe koji su na listi za domove, čiji su kapaciteti ispunjeni, ostaju i dalje tu gdje jesu, na čekanju. Samo se ne zna dokad.